Istarski župan Boris Miletić danas je na konferenciji za medije najavio nova ulaganja u školsku infrastrukturu, a to su dogradnja osnovnih škola u Žminju i Marčani. Za njihovu dogradnju, čiji osnivač Istarska županija, dobivena je suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja, što je bio preduvjet za prijavu na natječaj za dodjelu bespovratnih sredstava u okviru Nacionalnog programa oporavka i otpornosti. Župan je istaknuo da su mu prioriteti na početku mandata bili obrazovanje, zdravstvo i socijalna skrb. A kad pričamo o obrazovanju, onda nam je svima definitivno cilj da naša djeca imaju mogućnost pohađanja jednosmjenske nastave u čitavoj Istarskoj županiji. Kako bi taj cilj mogli ostvariti, dakle, potrebno je osigurati i određene prostorne mogućnosti i držim da, evo, na ovaj način sigurno to ćemo i ostvariti kad govorimo o ove tri škole. Miletić je podsjetio da je županija u ove tri godine za obrazovanje i kapitalne investicije povećala sredstva za 61% u odnosu na prethodno razdoblje. Završetkom ovih investicija sve osnovne škole u Istarskoj županiji će raditi u jednoj smjeni. Mislim da je to nešto što je nemjerljivo kako za djecu, kako za učitelje, sve odgojno obrazovne radnike, ali isto tako za roditelje i staratelje. Zadovoljstvo dobivenom suglasnošću nisu krili ni čelni ljudi općina Žminj i Marčana. Općina Marčana zasigurno će se uključiti u bilo kakve aktivnosti i u sufinanciranja i bilo čega što treba da se ta škola i sportska dvorana da se izgrade i da konačno imamo jednu odgojno obrazovnu cjelinu u samom naselju Marčana, da djeca ne moraju putovati i strahovati kad će doći ili kad će po noći se vratiti kući, znači bit će svi u jednoj smjeni. Ono najzahtjevnije sad je pred nama, operativno izvest ove velike projekte, ali mislim da nakon što ih izvedemo moćemo reći da smo, evo, ono što uvijek volimo isticati, županija koja prednjači u mnogo toga, a mislim da temelj svake zdrave zajednice je upravo prosvjeta, rad na našim najmlađima i stvaranje adekvatnih uvjeta za njihovo obrazovanje. Suglasnost resornog ministarstva čekala se dugo, čak 14 mjeseci, a stigla je kao najljepši dar u dječjem tjednu, istaknule su ravnateljice osnovnih škola u Žminju i Marčani. Veseli me da će naša djeca, znači 174 učenika škole Marčana, moći sada mirno živjeti i raditi u jutarnjoj smjeni, a popodne baviti se slobodnim aktivnostima, jer djeca to žele danas. Sve više slobodnih aktivnosti, a nakon 17.30, kad naša druga smjena završi, nemoguće je sve to roditeljima, razumijem, organizirati. I evo, vjerujemo da ćemo omogućiti našim budućim generacijama školovanje i u sportskom pogledu, a i u obrazovnom pogledu, odgojnom pogledu, onakvima kakvima je svijet postavio današnje postulate obrazovanja. Radi se o višemilijunskim iznosima čija će visina biti poznata kada se nakon dodjele bespovratnih sredstava iz Nacionalnog programa oporavka i otpornosti sprovede javna nabava, a ona se očekuje u rano proljeće iduće godine.